dobar dan. Pratite vijesti Osječke televizije. Izmještanje međunarodnog željezničkog 5C koridora izvan grada Osijeka jedan je od zaključaka današnjeg sastanka poglavarstva grada Osijeka i Osječko-baranjske županije. Grad i županija zajedno će nastupiti spram Vlade Republike Hrvatske i zračne luke u Osijeku koja je većinski vlasnik luke kako bi se sanirali dugovi koji sada prema procjenama iznose oko 11 milijuna kuna. Svjedoci smo kako po gradu besiljno jure motociklisti i mopedisti kojima kaciga služi tek kao modni dodatak, upozorena na zajedničkoj konferenciji za novinare, predstavnika policije i motoklubova. U cilju smanjenja broja nesreća pokrenuta je inicijativa za osnivanjem krovne moto udruge koja bi se zalagala prije svega za izgradnju nove motostaze na kojoj bi se provodila edukacija mladih vozača. Svi se zajednički zalažu za strožu primjenu zakona o sigurnosti prometa na cestama u smislu maksimalnog kažnjavanja počinitelja najtežih prometnih prekršaja. Također apelira se na povećanje kazni za prekršitelje, posebice recidiviste. U Slavoniji se biodizel počinje proizvoditi iz japanske trske. Najvažnija sirovina za proizvodnju biodizela u Hrvatskoj trenutačno je uljana repica, no naši su stručnjaci otkrili novu biljku, japansku trsku, iz koje se dobiva i do 8 puta više biodizela. Njemačka je prva zemlja koja je implementirala ovaj projekt, a kod nas se trenutačno gradi laboratorij i to u Slatini. Koristeći japansku trsku, doznajemo, može se proizvesti biodizel koji se može koristiti u dizelskom automobilu, kamionu, traktoru, agregatima i to bez ikakvih modifikacija na motoru. Pod generalnim pokroviteljstvom gradskog poglavarstva grada Osijeka održava se 4. međunarodni jazz festival i ove godine domaćin je Osječki hotel Central. U dosadašnje 3 godine održavanja jazz festival bio je u pravilu sjajno posjećen. Mlada, obrazovana publika došla je ponovno na svoje jer od 26. do 30. svibnja hotel Central je središte urbane kulture grada. Festival će u ponedjeljak 26. otvoriti Osječki jazz kvartet Argus. U utorak će nastupiti vjerojatno najveća zvijezda 4. jazz festivala Dinu Simon kvartet iz Rumunjske, srijeda je rezervirana za kvartet Branka Markovića iz Srbije, a četvrtak 29. svibnja za kvartet Maje Savić. Festival će zatvoriti trio Sinana Alimanovića iz Švedske u petak 30. svibnja. Ulaz za sve koncerte besplatan je za sve posjetitelje. Osječki Franjevački samostan 4. godinu za redom organizira Christ Fest koji se održava do nedjelje 25. svibnja. Drugog dana festivala u crkvi Svetog Mihajla upriličen je prigodni duhovni razgovor s fra Marijom Knezovićem. Od jutra se na trgu Presvetog Trojstva održava prodajna izložba kršćanskih knjiga. Tijekom dana organizirane su radionice, a večeras u Arheološkom muzeju se predstavlja knjiga Život biskupa Mandića i prigodnice biskupu Strossmayeru. U dvorištu Franjevačkog samostana nastupaju večeras kršćanski zborovi. Pretežno vedro, kažu meteorolozi, da je danas bilo u Osijeku. Dnevna temperatura 22 stupnja Celzijeva, vlažnost zraka 60%, tlak 1012 hektopaskala. Prije podne sutra moguća kratkotrajna kiša, a poslije podne i pokoji pljusak, najavljuju meteorolozi za sutra.